Ne znam ko je ignorirao, budući da i danas je sastanak uprave sa sindikatima i cijelo vrijeme postoji komunikacija uprave holdinga sa sindikatima. Kolektivni ugovor koji je na snazi poslodavac poštuje, a to je Zagrebački holding, a u isto vrijeme uprava holdinga pregovara sa sindikatima o izmjeni tog kolektivnog ugovora koji je išao naravno u smjeru povećanja materijalnih prava radnika. Tako da doista radi se znači o prosvjedu koji je najavljen za dan prije gradske skupštine i evo, baš me zanima koji će političari oporbe i tamo se pojaviti. Ali u svakom slučaju ponavljam, postoji dobra volja nas kao skupštine Zagrebačkog holdinga, ali i uprave Zagrebačkog holdinga da se razgovara o povećanju materijalnih prava. Mi to radimo isto tako sa sindikatima u gradskoj upravi koji obuhvaćaju 12.000 zaposlenika u dječjim vrtićima, u kulturnim ustanovama, u samoj gradskoj upravi i vatrogascima. Nikad ne o tim pregovorima ne govorimo javno i detaljima, jer smatramo da je to minimum, ajmo reći, korektnog socijalnog dijaloga, da razgovaramo za stolom, a ne znam, da si podmećemo klipove preko medija. I do sada je tako i funkcionirao naš proces. Tako da u tom smjeru, ponovit ću još jednom, kolektivni ugovor koji na snazi poslodavac poštuje u cijelosti, a to je Zagrebački holding i uprava holdinga, kao i skupština Zagrebačkog holdinga, to smo mi, je voljna razgovarati i razgovarati s sindikatima o povećanju materijalnim pravima i promjeni tog kolektivnog ugovora.